Dobar dan i dobrodošli na kanal Moj kutak. Danas pravimo brze i slatke kiflice sa pekmezom i mrkvom. Koristit ćemo pekmez od šljiva, mada možete koristiti i po želji neki drugi gusti pekmez ili marmeladu ili krem namaz. Ovdje smo pripremili svježu mrkvu koju ćemo narendati na sitnije rende. Za kiflice su potrebni sljedeći sastojci: 150 g maslaca, 150 g mrkve, 300 g brašna, jedna kašika šećera i malo soli, prstom fac soli, jedan vanilin šećer i pola praška za pecivo. I potrebna nam je pekmez od šljiva ili neki drugi pekmez po želji. Pratite kako mi to radimo. Mrkvu rendamo na sitnije rende. Pripremili smo brašno, sad dodamo mrkvu u brašno. Dodamo i maslac, sve ćemo to odmah pomiješati bez nekakvih komplikacija. Ću odmah dodati i kašiku šećera. Ćemo dodati i vanilin šećer, čitavu kesicu. Malo ćemo promiješati prije nego što dodam sol. Sad smo malo promiješali i dodamo pola praška za pecivo. I malo soli, tek toliko. Sve promiješamo, oblikujemo tijesto. Tijesto je spremno za oblikovanje kiflica. Ovako pritisnemo, ne lijepi se puno za prste. Znači, sad oblikujemo kiflice. Malo pospijemo brašno i prebacimo tijesto. Sad ćemo ovo prepoloviti na dva dijela. Tijesto je malo ljepljivo, tako i treba. Malo na brašno prebacimo kako se ne bi lijepilo. To ovako izgleda. Spremno je za razvijanje. Ukoliko se malo lijepi, stavimo malo brašna. Tijesto smo izrezali na 8 dijelova i sad na svaki dio stavljamo kašičicu pekmeza.
Razvili smo tijesto u krug, sad rasporedimo na 8 dijelova. Kiflice su spremne za pečenje. Sad pečemo u zagrijanoj rerni na 180 stepeni oko 30 minuta. Provjerimo, pazimo da ne izgore. Kiflice su pečene. Sad ćemo još dok su vruće posuti šećerom u prahu. Dok su još vruće, pospijemo sa šećerom u prahu i poslužimo. Prijatno vam želimo i puno pozdrava!